Dobran večer, poštovani gledatelji. Prvi put u Dnevniku Nove TV. To je stvarno jedan od onih dana u životu koji pamtiš zauvijek, sve detalje, sve situacije, pripremu, emocije. A bilo ih je stvarno puno. I tako je proletjelo 15 godina, vrijeme u kojem ih svakodnevno nagrađujete gledanošću. Kad je završio taj prvi Dnevnik, ja zapravo okrenula sam se, pogledala oko sebe, redakcija je bila puna. Bila je puna naših kolega i kad smo rekli hvala i doviđenja, prolomio se pljesak. Meni su potekle suze. Petar i ja smo se zagrlili, baš smo bili sretni što je, evo, sve je prošlo dobro. I za nešto više od 60 minuta krije se cjelodnevna priprema i timski rad velikog broja ljudi. Zahvaljujući njihovoj profesionalnosti te visokim standardima kvalitete, objektivnosti i neovisnosti, ova središnja informativna emisija najgledanija je u zemlji. Od tada do danas smo prošli cijeli niz transformacija sadržajnih, vizualnih. Uglavnom smo mi ti koji su donosili nove trendove u hrvatski medijski prostor i nekako se nadam da će to tako i ostati u sljedećih 15. još i duže. Put do broja 1 nije uvijek bio jednostavan. Ja sam jako ponosna zapravo na informativni program u kojem sam od samih početaka i sjećam se tog vremena. Goleme količine volje i entuzijazma s kojim smo kretali i nismo dali da nas pokolebaju loši rezultati, nego smo radili i veselio te svaki korak. Pa ja bih rekao da smo naučili ljude, da smo prvi negdje gdje je važno i mislim da je to bilo presudno jer su ljudi znali kad se negdje nešto dogodilo, bilo dobro, bilo zlo, da će Nova TV tamo u pravilu uvijek biti prva. Voda je doslovno nosila sve pred sobom. A prvi su i u najizazovnijim vremenima. Reporteri dobro znaju što je najvažnije. Biti pribran, ne podleći emocijama, uvijek imati dvije strane i uvijek paziti da ne kažeš nešto što bi nekoga moglo koštati. Uvijek dosljedni u istini. Dvostruki kriteriji kod nas ne postoje. Svakoj temi pristupamo analitično. S istim žarom donosimo svaku vijest. Aktualnost, objektivnost i istinitost njihova su misija. I baš kao i proteklih 15 godina, od tih vrijednosti neće odustati. Ja bih zapravo zahvalila i našim gledateljima koji su nam dali to ogromno povjerenje i velika je odgovornost kad znate koliko vas ljudi gleda svaki dan za svaku izgovorenu riječ. Nadamo se da ćemo to povjerenje koje smo imali evo sad već više od desetljeća, da ćemo ga opravdavati i dalje. Lica vijesti kojima vjerujete. Dnevnik Nove TV.